I bok svima ljudi i dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako osvojiti auto u kasinu svaki put. Prva bitna stvar je da znate da auto mora biti, tj. O vehicle, znakić treba biti postavljen na isto mjesto kao i meni, a druga da ovaj tu lijevi gumb ili vam ga lijevu gljivicu trebate pomaknuti kao na satu od 9 do 6. Stanemo se na Lucky Wheel, na kolo sreće. Zavrtimo ga i... padne na auto. Tako da, to je bilo to što se tiče epizode, mi ćemo ga staviti u kazino Penthouse. Nadam se svidjela, tj. Nadam se da vam je pomogla. I naravno, ostavite like, share i subscribe. Mi se u nekoj sljedećim epizodama. Do tada, čao!